bogatstvo i siromaštvo. Tradicija i moderan svijet. Muzika kao lijek za dušu. On je obrazovani pijanista. Ona je cvjećarica. I samo će jedan koncert promijeniti njihove živote i ukrasti njihova srca. Od ponedjeljka, 8. februara na televiziji Pink BH. Kradljivac srca. Bogatstvo i siromaštvo. Tradicija i moderan svijet. Muzika kao lijek za dušu. On je obrazovani pijanista. Ona je cvjećarica. I samo će jedan koncert promijeniti njihove živote i ukrasti njihova srca. Od ponedjeljka, 8. februara na televiziji Pink BH. Kradljivac srca. Bogatstvo i siromaštvo. Tradicija i moderan svijet. Muzika kao lijek za dušu. On je obrazovani pijanista. Ona je cvjećarica. I samo će jedan koncert promijeniti njihove živote i ukrasti njihova srca. Od ponedjeljka, 8. februara na televiziji Pink BH. Kradljivac srca. Bogatstvo i siromaštvo. Tradicija i moderan svijet. Muzika kao lijek za dušu. On je obrazovani pijanista. Ona je cvjećarica. I samo će jedan koncert promijeniti njihove živote i ukrasti njihova srca. Od ponedjeljka, 8. februara na televiziji Pink BH. Kradljivac srca.